Lijep pozdrav! U ovom videu rješavamo zadatak 28.3. Marko je oročio 5000 kuna po godišnjoj kamatnoj stopi od 1,7%. Pitanje, nakon koliko godina će Markov novac na računu biti uvećan za 2000 kuna? Dakle, to su kamate koje banka prepisuje. To znači, i još piše da se kamata na kraju svake godine dodaje iznosu na račun. Znači, ukamaćivanje je složeno. Svake godine, znači, ide kamata na kamatu. Hej, ulog. Mi možemo označiti sa C0, ali nije bitno kojim slovom ćete i to označiti. Ako se, ajmo ovako razmišljati, ako vi općenito imate neki početni iznos x, i ako su ono veća za 1,7%, to znači da na taj iznos x mi dobivamo 1,7% od tog iznosa. 1,7% od nekog iznosa je 1,7% puta taj iznos. Da mi vidimo što smo mi dobili. Znači, imamo 1x plus ovo je 0,017x, odnosno 1,017x. Znači, ako se naš iznos svake godine uvećava za 1,017, to znači, pardon, ne za 1, za 1,017 puta, ovo je za jednu godinu uvećanje, za dvije će biti, znači ovo je x nakon prve godine. Uložili smo x, nakon prve godine imamo ovoliko. Nakon dvije godine ćemo imati još jednog puta 1,017, ili to možemo pisati ovako na kvadrat. Nakon tri godine još jednog puta toliko, ili na treću. Nakon n godina mi možemo imati iznos x puta 1,017 na n. Sada vidimo ovako. Znači, uloženi iznos, zapravo znam koliko sam uložio, što ću pisati x, uložio sam 5000. Puta 1,017 nekoliko godina, vamo staviti n godina, i nakon n godina to mora biti 2000 kuna. Je li to točno? Ne. Kamate su 2000. Nakon n godina ta vrijednost onda mora narasti na 5 plus 2 na 7000 kuna. I mi smo time složili ovu jednadžbu. Naravno, ovo je jedan od načina. Drugi način, ako vi znate automatski formu, možete koristiti. Ali, ovaj je meni draži. Znači, želimo dobiti n. Prvo sve dijelimo sa 5000. Dobit ćemo 1,017n je 7000 podijeljeno sa 5000 je 1,4. Kako sad ovaj n iščupati? Logaritmiranje. Imamo logaritamske, imamo logaritme na kalkulatoru. Kad je nepoznanica u eksponentu, do nje dođemo da sve logaritmiramo. Imam logaritam od lijeve strane, logaritam od 1,017 na n je logaritam od 1,4. I sad se ovaj n smije spustiti ispred. Znate li to da je logaritam od x na n isto što i n puta logaritam od x? Dakle, imam n puta logaritam od 1,017 je logaritam od 1,4. Zanima nas n. Sve dijelimo sa ovim logaritmom i dobijemo, tu pišem, n je logaritam od 1,4 podijeljeno sa logaritam od 1,017. Imamo kalkulator, izračunamo. Dobili smo da je n jednako 19,96. Sada je pitanje, zaokružujemo li ovo na 20, smanjujemo li na 19, kako razmišljamo? Ovdje čak nije bitno, ne radi se o zaokruživanju, radi se o nečem drugom. Ovako, svake godine nama taj iznos raste, raste, raste. Nama je pitanje kad ćemo mi dobiti ove 2000 kuna. Pazite, nakon 19 godina mi još nećemo imati 2000 kuna kamata, jer što više štedimo, imamo veću kamatu. Nakon 19,96 godina mi bismo imali točno 2000 kuna. Međutim, banka daje kamatu, kako ovdje piše, na kraju svake godine. Znači, nakon 20. godine nama će banka prepisati ukupnu kamatu nešto malo više od 2000 kuna, ali tada smo mi prešli tu ključnu granicu od 2000 kuna. Zato je odgovor 20. Čak i da je n bio 19,15, ne bismo zaokruživali na 19, nego bismo morali reći nakon 20 godina. Razmislite malo o tome, jer opet nakon 19 godina nam ukupna kamata koju nam daje banka bila malo manja, jer kamata s vremenom raste. Znači, točno nakon 19,15 godina bi bila 2000. Kad ćemo prvi put preći 2000?
točno nakon 20 godina, jer banka po ovom primjeru pripisuje kamatu jednom godišnje. Nadam se da ste ovo shvatili i to je to. Vidimo se u sljedećem videu.